Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, preštimani pedaši, današnjoj emisiji pogledajte kako Krapini planiraju riješiti stambeno pitanje mladih. Bili smo i na objavi kandidature Anđelka Fereka Jambreka koji se kandidiral za župana Krapinsko-Zagorske županije. Budite s nami, lučite nas. U Krapini su predstavljene nove mjere kojima će se olakšati rješavanje stambenog pitanja mladim obiteljima na području grada. Radi se o mjerama za poticanje rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji na području grada Krapine. Dakle, prilikom donošenja proračuna, u proračunu je za tu namjenu osigurano 500.000 kuna i nakon toga na prošloj sjednici gradskog vijeća donijeta je odluka o mjerama, kriterijima i postupcima za poticanje rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji na području grada Krapine. Tom odlukom su razrađene 4 mjere koje će se sufinancirati, a koja je intencija odluke. Dakle, želja nam je demografska obnova, želja nam je da naši mladi ostanu u Krapini, ali isto tako želja nam je i da drugi dođu iz drugih mjesta koji rješavaju svoje stambeno pitanje, da se doseli ovdje u Krapini. Svjesni smo da sredstva koja će se dodjeljivati neće sigurno biti prevaga za njihovu odluku, ali će im možda pomoći u donošenju odluke da se, dakle, nastane ovdje na području grada Krapine. Što se tiče mjera, dakle, prva mjera je financiranje gradnje obiteljske kuće, gdje će se, dakle, bespovratno sufinancirati sa 35.000 kuna. Druga mjera je sufinanciranje kupnje obiteljske kuće ili stana, gdje će se također nepovratno sufinancirati sa do 35.000 kuna. Treća mjera je sufinanciranje kamate stambenih kredita, dakle, gdje se može tražiti sufinanciranje kamate na stambeni kredit za 5 godina otplate kredita u visini do 50%, dakle, kamate ili maksimalno 750 kuna mjesečno u tih 5 godina, s time da je tu stavljeno ono što moram naglasiti, da to sufinanciranje ne isključuje ono sufinanciranje kamata od APN-a, nego, dakle, se mogu biti zajedno, ali ne može biti dvostruko financiranje. Tako da praktički, s obzirom na indeks razvijenosti Krapine, može se preko APN-a dobiti 33%, uz ovih 50% grada praktički može se 83% kamate u prvih 5 godina, kad je praktički su kamate i najveće. I četvrta mjera je financijska pomoć za poboljšanje kvalitete stanovanja ulaganjem u rekonstrukciju obiteljskih kuća kojima se osigurava novi stambeni prostor. Dakle, tu se može dobiti jednokratno 20.000 kuna. Radi se o mjeri koja obuhvaća, dakle, ne znam, ako netko ima tavanski prostor koji nije uređen, želi ga urediti u tavanski stan ili dograditi kuću. Dakle, to je mjera, takva mjera. Što se tiče tih mjera, dakle, odluka je donesena, sad se priprema javni poziv i javni poziv će biti negdje objavljen tijekom ljetnih mjeseci. Dakle, javni poziv će biti otvoren do iskorištenja sredstava. Kao što sam već naglasio, u proračunu je osigurano 500.000 kuna, ali intencija je, ako će biti više zahtjeva, da se u rebalansu poveća taj iznos i to je jedna mjera koja je planirana kao mjera trajnog karaktera, dakle, krenula bi od ove godine i svake godine bi se dalje provodila. A danas smo ovdje ovu tiskovnu konferenciju sazvali ovdje na ovom mjestu, jer činjenica je također da imamo jedan problem ovdje na području grada Krapine, a to je nedostatak stanova, dakle, na tržištu i na ovoj lokaciji koja je u vlasništvu grada Krapine. Mi smo napravili određene predradnje, dakle, što se tiče parcelacije zemljišta i drugih stvari koje su potrebne i cilj nam je da, dakle, nakon izbora u ljetnim mjesecima se pokrene, dakle, postupak za izgradnju stambeno-poslovne zgrade ovdje na lokaciji, a isto tako smo u razgovorima sa POS-om za izgradnju, dakle, to bi negdje na jesen ili koncem godine krenuo onaj javni poziv i sve što treba za izgradnju POS-ovih stanova koji bi bili na jednoj drugoj lokaciji ovdje na području grada Krapine. Dakle,
znamo što nam je trenutno da postoji manjak stanova na tržištu i evo to su određene mjere kojima želimo poboljšati stanogradnju, zadržavanje mladih ovdje na području grada Krapine. Dakle, a što se smatra mladom obitelji? Mladom obitelji se smatra obitelj gdje je barem jedan član obitelji mlađi od 40 godina. Što se tiče, na primjer, mjere za kupnju stana, tu će se moći javiti oni koji ove godine, dakle, u ovoj proračunskoj godini kad će biti otvoren javni poziv, dakle, kupuju stan, s obzirom da kad netko kupuje stan, može vrlo brzo useliti u njega. Što se tiče gradnje obiteljskih kuća ili sufinanciranja, dakle, kamata na stambene kredite, moći će se javiti i oni koji su krenuli sa gradnjom kuće ili uzeli stambeni kredit i u godini prije raspisivanja javnog poziva, jer znamo da za gradnju kuće ipak treba malo više vremena nego kad se kupuje gotov stan. Županijska organizacija Hrvatske narodne stranke u Krapini je predstavila svog kandidata za krapinsko-zagorskog župana. Drago mi je što smo danas ovdje u Krapini da predstavimo našeg kandidata za župana, kandidata Hrvatske narodne stranke, dobrog duha županije koji već 3 mandata obnaša funkciju dožupana za gospodarstvo, čovjeka koji zna kako pokrenuti ovu našu županiju, čovjeka koji zna da je gospodarstvo, turizam i kultura ono što naša županija treba, a on to je do sad najbolje radio. Evo, isto tako želim danas naglasiti da Hrvatska narodna stranka ima 20 listi s kojima izlazi na izbore za općinska i gradska vijeća. Isto tako ima i 9 kandidata za načelnike, gradonačelnike i tu pokazujemo svoju snagu, tu pokazujemo svoju odlučnost i pokazujemo da imamo isto tako što ponuditi svakom našem građaninu. Sigurno HNS u Krapinsko-zagorskoj županiji nudi alternativu. Alternativu koja ima temelje na kvalitetnim ljudima, na ovim kandidatima i kandidatkinjama koje ste vidjeli i još puno niz drugih ljudi u općinama i gradovima gdje izlazimo na izbore, gdje već marljivo radimo niz godina i donosimo rezultate. To je alternativa koja zna, koja može i koja ima što ponuditi građanima Krapinsko-zagorske županije. Sigurno na čelu toga sa našim i kandidatom Anđelkom, koji će sigurno imati što reći u upravljanju u sljedeće 4 godine na županijskoj razini. Sa svojim iskustvom, sa svojom stručnošću i sa onim svime što možemo ponuditi. Mi jesmo i radimo novi HNS. HNS koji se temelji na modernim tekovinama društva, koji stavlja građane u fokus, koji se ne previše osvrće niti lijevo, niti desno, kada to ne treba ili, bolje rečeno, kada je ono u fokusu naših građana. Mi, ne samo u Krapinsko-zagorskoj županiji, nego diljem Hrvatske, upravo nudimo taj treći put. Čast mi je danas to što stojite svi tu pokraj mene i što ste mi ukazali povjerenje da krenemo u izazovnu utrku za prvog čovjeka Krapinsko-zagorske županije, za župana Krapinsko-zagorske županije. Ima jedna poslovica koja kaže kad pušu vjetrovi promjena, neki ljudi grade skloništa, dok drugi grade vjetrenjače. Za mene, ali i ovaj naš tim koji stoji iza mene, gradnja skloništa nikada nije bila opcija i sklanjanje također nikad nije bila opcija, već traženje najboljih rješenja kroz suradnju, rad i zajedništvo. Kao dugogodišnji zamjenik župana Krapinsko-zagorske županije zadužen za gospodarstvo, stekao sam u istinu veliko iskustvo u upravljanju i načinu rada općina, gradova, pa naravno i županije, o funkcioniranju europskih fondova, o poznavanju zakonskih i drugih pravnih regulativa, propisa na kojim se temelji funkcioniranje državnih tijela kao i države općenito i smatram to izuzetno važnim za preuzimanje odgovornosti župana i razvoj naše županije. No ono što je za mene još važnije u ovih 12 godina rada na terenu, upoznao sam svaki kutak naše županije,
od Budinšćine, Hrašćine, od Zagorskih sela, Humana, Sutli, pa sve do Gupčevog kraja. Imao sam priliku i čast razgovarati sa svim ljudima, pomoći koliko god je to bilo moguće, razgovarati sa našim vrijednim gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima, poljoprivrednicima, turističkim djelatnicima, mladima, penzionerima i naučio sam jedno, da osim ovih naših zagorskih brijega kojima se svi ponosimo, ove naše kulturne baštine koje je jedna od najboljih i najljepših u državi pa i šire, da u stvari najveća vrijednost našeg Zagorja su ljudi. Vrijedni, skromni, radišni, sposobni ljudi i upravo ti ljudi čine našu županiju boljom. I upravo uz mene danas to je takvi ljudi različitih profila, različitog iskustva, ali svi jednog istog cilja, a to je cilj razvitak i još boljitak i budućnost naše županije što bolje. Oni dolaze iz područja gospodarstva, društvenih djelatnosti, poljoprivrede, turizma. U stvari, okupili smo tim sa svih područja koji obuhvaćaju sve djelatnosti koji su potrebni za razvoj naše županije kako bi županija bila županija budućnosti. Ti ljudi iza sebe imaju rezultate, a ispred sebe jasnu viziju razvoja napretka naše županije i spremni smo svi skupa uložiti svoje znanje, svoje vrijeme i svoje profesionalno iskustvo u tom smjeru, u smjeru stvaranja bolje budućnosti i to na realnim, održivnim i razumnim osnovama na kojim se temelji isključivo na znanju i radu. I upravo je slogan naše županije, evo, znanjem i radom, jer jedino oni jamče razvitak naše županije, razvitak svake općine, svakog grada i pa također naše županije u cjelini. Dobro poznajem naše sredine. Svih ovih godina sudjelovao sam sa ekipom u stvaranju rješenja za probleme naših općina, gradova, za probleme svih naših žitelja i zato sam uvjeren da svi mi zajedno možemo odraditi veliki, dobar posao za još bolju i uspješniju županiju. Županiju zajedništva svih općina i gradova i moramo napomenuti bez obzira na stranačke boje, jer samo zajedno možemo razviti županiju i zajedno možemo stvoriti županiju budućnosti. I ako ćemo u sljedećih nekoliko dana predstaviti program razvoja Krapinsko-zagorske županije, moram reći da ovaj naš tim, ovaj moj tim, sveli smo razvoj županije na 7 cjelina. To su gospodarstvo, promet i komunalna infrastruktura, poljoprivreda, obrazovanje, zdravstvo i socijalna skrb, civilno društvo, turizam i zaštita okolišta, kultura i kulturna baština. I izostanak samo jedna cjelina neće nam garantirati razvoj i napredak županije. I zato ćemo nastojati i radit ćemo na svih 7 cjelina cjelovito. Zutra ujutro bi temperatura bi trebala biti oko 1 stupanj Celzijusa. Po danu bude došla do 18. Dan bi trebal biti lijep i sunčan i s tim da bo puhal jugozapadni veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojden snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da će neke organizirate, a poziva ne pošlete, nete me vidli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u trifrtalju 8. vure. I lučite nas! U očima